Đurović smatra da je HDSSB na razini županije ipak napredovao, no boli gubitak Osijeka kao središta Slavonije. U Osijeku se stvorila jedna koalicija, mi smo bili kao HDSSB s jedne strane, a s druge strane su bili svi. HDZ, SDP, HNS, HSS, oba dva HSP, Ante Đapić, još nekakvi nezavisni kandidati. Dakle, stvorio se ono zaista jedan monolitni blok koji je išao samo za time da sruši HDSSB. Rekao je Dražen Đurović u današnjem gostovanju u programu Radija Valisa Aurea. Na dio njegovog izlaganja demanti nam je uputila stranka HSP dr. Ante Starčević koji vam prenosimo u cijelosti. Gospodin Dražen Đurović, predsjednik Požeško-slavonskog HDSSB-a, koji se nedavno doselio u Požegu u svom gostovanju na radiju Valisa Aurea u dana 8. srpnja u ponedjeljak u 9 sati, kako smo uvidjeli, nedovoljno je upoznat sa politikom svoje stranke na lokalnoj razini, a kamoli na nacionalnoj. Izjavio je kako su oba dva HSP-a bili na strani takozvane Crvene Vrkićeve koalicije u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. Iako saborski zastupnik koji bi trebao voditi nacionalnu politiku i stranke koja ima župana u Osječko-baranjskoj županiji, gospodin Dražen Đurović trebao bi znati da je HSP dr. Ante Starčević jedina stranka koja u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji u ovom trenutku nije podržala niti jednu opciju, niti je sudjelovala u poslijeizbornoj trgovini u bilo kojoj hrvatskoj županiji za razliku od HDSSB-a. Vjerovatno zauzet problemima u svojoj stranci u Požeško-slavonskoj županiji, gospodin Dražen Đurović nije primijetio kako upravo njegova stranka pokušava stvoriti većinu u županijskoj skupštini Osječko-baranjske županije sa dva vijećnika HSP dr. Ante Starčević. Isto tako nisu nam jasni navodi gospodina Dražena Đurovića u kojima demantira predsjednika Požeško-slavonskog HDZ-a gospodina Franju Lucića, u kojima navodi da su podijeljeni gradski i skupštinski odbori bez HDSSB-a, jer smo na dan formiranja kluba vijećnika HDZ HSP-AS upravo gospodina Đurovića zatekli na razgovorima u prostorijama HDZ-a, a i sam u emisiji navodi da su vijećnici HDSSB-a zastupljeni u tim odborima. Županija Požeško-slavonska dobila je župana gospodina Alojza Tomaševića, koji je sudionik Domovinskog rata i utemeljitelj moderne, demokratske i suverene Republike Hrvatske, i mi u HSP dr. Ante Starčević se s tim ponosimo. Isti je već u nekoliko dana od kada je preuzeo dužnost župana potakao niz ugovora sa tendencijom novog zapošljavanja u županiji, gospodarskog razvitka i drugo, kao što je na primjer rješavanje problema bazena u Velikoj, odmarališta Zvečevo, ponovno otvaranje poduzeća ETA te ulaz novih investitora u Požeško-slavonsku županiju. Stoga ne stoje izjave gospodina Dražena Đurovića da se u županiji promijenio samo čovjek i ništa više. S dužnim poštovanjem, članica predsjedništva Hrvatske stranke prava Ante Starčević, Kristina Čuljak.